Služba za komunalne poslove izgrađuje poslove mjesnih zajednica u saradnji sa Edukacijsko-rehabilitacijskim fakultetom Univerziteta u Tuzli te upravnom organizacijom Zavod za urbanizam izvršio je pripreme na izradi i postavljanje komunikacijskih tabli za djecu i odrasle sa smetnjama u govoru. Naime, radi se o tablama za augmentativnu i alternativnu komunikaciju koja obuhvata oblike komunikacije koji se koriste kako bi se izrazile želje, misli, potrebe i ideje. Realizacijom ovog projekta cilj je posebnim augmentativnim sredstvima, kao što su slike i simboli komunikacijske table, pomoći djeci i odraslima da se izraze i povećaju svoju socijalnu interakciju kao i uspjeh u školi. Predmetne table postavljene su na dvije lokacije, i to na dječjem igralištu u naselju Stupine te na dječjem igralištu u naselju Slatina.